Veliki pozdrav dragi naši, dobrodošli na kanal Just Cake Bake, novi video, nije recept, nego nam je stigla vitrina za suđe, jer usprkos svim mojim naporima nisam uspjevala svo ono suđe potrpati u špajz i u kuhinju, tako da danas sastavljamo ovu vitrinu i nadam se da će nam uspjeti, nemam pojma na što će to na kraju ličiti. Još mi se već morio, znači ja. Samo što je... I Josipu je najžalije što mora imati majicu u ovom videu, jer je tako vruće. Mislim, banje plus 208, mislim. Sviće, ukuće je malo hladnije, pa ajde. Idemo onda složiti ovo i onda ćemo unutra potrpati suđe i pokazat ćemo vam na kraju kako to sve skupa izgleda i gdje ćemo je u kuhinji smjestiti. Sometimes you can't handle your emotions, and I guess that's okay. Met you at a time when I was so low. Went from just talking to taking you home. I don't wanna go back to who I used to be. So if you ever leave me, promise you won't let me drown. Promise you won't let me drown. Promise you won't let me drown. Somewhere deep in my mind, see the barbed wire. The place has grown all wide. 'Cause I don't know if it'll be enough, or if they really care. There's a stairway down for the both of us, but let's not go there. You got me thinking, whoa. Ljudi, čujte zvuk vani. Majstor radi. Isto da je potres. Stay longer.
izgleda. Uspjela sam potrpati većinu čaša i barem ovih stvarčica o kojima služim kavu, čaj, sokiće, vino i hranu za goste. Ostalo će biti u kuhinji. Šerpice i drugo suđe u špajzu. Znači, ovdje su dva seta čaša za vino, dekanteri, čaše za sok, čaše za koktelčiće i čaše za martini. Ovdje dolje su čajnik i šalice za kavicu ili čaj. Tanjuri i zdjelice. Ovdje dolje nekakvi kao dekorativni tanjuri i šalice za čaj koje sam nabavila u Turskoj. I ove čaše za sladoled i za deserte nekakve i tako. I samo još dolje u ladicu. Nisam ovdje, moram nabaviti. Uzet ću dimenzije pa ću nabaviti nekakav držač za beštek. Sad sam ga samo na krpu složila. Tu će još ići, znači, zaboravila sam stolnjake donijeti. I ubruse, i ovdje su samo nekakve kao krpice. Ma ja na tim krpama iskreno obično fotkam kad nešto snimam. I salvetice, i to će biti to. Uglavnom vitrina koja će baš praktično ovdje do stola poslužiti da se to sve fino, zgodno iz vitrine samo premjesti na stol i posluži, i to je to. Evo ga, ljudi moji, nadam se da vam se sviđa. Mi smo se preznojili. Idemo sada popiti jednu kavicu. Vani su već majstori došli, rade. Ostanite s nama, pokazat ćemo vam kako teku i radovi vanka. Šta smo sve napravili, ono, iako su nam cijelo vrijeme nekakve lude vrućine bile, ono, jedva smo, radili smo tek jako, jako kasno popodne, evo, znači sad je na satu 16.10, tek negdje oko 5 svaki dan se počinje raditi, eto, toliko je vruće, tako da, evo, pišite mi vaše komentare, ovo će vjerojatno doživjeti još nekakvih promjena i premještanja i svega, za prvi put sam sasvim zadovoljna. Nemamo male djece, tako da, mislim, ona je jako čvrsta i stabilna, tako da se neće dogoditi ni da se prevrne, ni ništa. I sviđa mi se ova kao neka bijela boja sa detaljima hrasta. Evo, čekam vaše komentare, ljubim vas sve i gledamo se. Ćao!